Nevladna organizacija Bijeli Pavle, čiji je rukovodioc Dragan Mito Đurović, generalni sekretar Subnora Crne Gore i antifašista, je ovi prošle i ove godine, ja vjerujem i narednih godina, da će dodjeljivati knjige u školskim bibliotekama i to mahom ovim koji se nalaze na periferiji grada i tako dalje. Ovom prilikom u nemogućnosti da prisustvuje sam ovi poslao mi je i zamolio me da vam uručim 50 naslova koje nadam se da nemate u vašoj biblioteci, ali u svakom slučaju koristit će bilo nastavnicima, bilo đacima, jer vidim da ima interesantnih knjiga. Hvala vam najsrdačnije na ovoj donaciji, jer knjiga je bila i ostala svetionik obrazovanja, jedan oreol znači znanja i pijedestal većih društvenih vrijednosti. Prirodna bistrina, slobodarski duh i osjećaj pregalaštva našeg čovjeka, baš ovdje i na ovom mjestu, dalo je brojne predstavnike i primjere u duhu one Njegoševe sentence pokoljenje za pjesmu stvoreno. Zahvaljujem se organizaciji Bijeli Pavle i gospodinu Draganu Mitovom Đuroviću. U ime obrazovanja, u ime mladih generacija, ja vas najsrdačnije pozdravljam i želim svako dobro.